5 načina na koji osoba može reagirati kada doživi ulično uznemiravanje ili kada svjedoči uličnom uznemiravanju. Postoji jedna metoda koju nazivamo 5D, koja govori o jednom izravnom načinu kako zaustaviti uznemiravanje i o 4 manje izravna, odnosno nedirektna načina kako zaustaviti seksualno uznemiravanje na javnom mjestu. Ona najčešća na koju svi prvo pomislimo je direktno, kada se direktno suočimo s osobom koja čini uznemiravanje, te joj damo granicu kako nešto tako nije u redu, nije prihvatljivo i zauzimamo svoj ili tuđi osobni prostor kako se to više ne bi događalo. Sir, she said no. Okay, ma'am, did you say no? Can I confirm? Yeah, she said no. Postoji manje izravna metoda koja se naziva distract, odnosno odvuci pažnju. To činimo na način da napravimo nekakvu smetnju kako bi prestala situacija uznemiravanja, odnosno kako ne bi došlo do eskalacije. Bilo to primjerice da se pravimo da poznamo osobu nad kojom se čini ulično uznemiravanje. Pitamo za gdje se nalazi ulica ta i ta, koliko je sati, ili primjerice ispustimo novčanik između osobe koja uznemirava i osobe koja je uznemiravana i pregršt daljnjih načina. Have you seen my dog? You seen my dog? I lost my dog. Spot. Chihuahua. Nope, he's a lab. Zatim je tu dokument, odnosno dokumentiraj. To je jedan neizravan način sprječavanja uličnog uznemiravanja gdje zapravo svojim mobitelom, videokamerom možemo snimiti uznemiravanje. Te kada uznemiravanje prestane, onda dođemo osobi koja je uznemiravana te ju pitamo da li joj ta snimka treba za policiju ili za sudske postupke ako planira ići u taj postupak. Te zatim važno je kada snimamo reći mjesto i vrijeme kako bi bilo što konkretnije, snimka što konkretnija. Hey, I saw what that guy did and I documented it. Can I send you the video? Zatim imamo 4. koji je zapravo kada ništa ne učinimo dok se uznemiravanje dešava, već osobi koja je uznemiravana na kraju pružimo emocionalnu potporu. To doslovno može biti samo kako si, da li ti ja mogu pomoći na određeni način ili da li želiš da te otpratim kući, da li se smatraš siguran to učiniti sama i tako dalje. Hey, I saw what that guy did. Are you okay? Do you need anything? Can I help you? I 5. je delegiraj, delegate, gdje možemo kada svjedočimo nasilju, ako se mi ne osjećamo dovoljno hrabro ili nam intuicija govori kako ne bi mi trebali biti ta osoba koja spriječava uznemiravanje, možemo se obratiti osobi od autoriteta ili osobi do nas za koju nam se čini prema našoj procjeni da bi mogla to obaviti na bolji način. Hey, Mr. Bus Driver, this guy's harassing this woman. Can you help?